Kuglači Zaprešića pobjedom su krenuli u novu sezonu prve Hrvatske kuglačke lige. Doprvaci države u prvom su kolu slarali Čakovečki željezničar rezultatom 6:2, srušivši 250 čunjeva više od supernika. U sljedećem kolu Zaprešić će gostovati u Zagrebu kod ekipe Grmošice. Uspjeli smo fenomenalan rezultat izgurat, 3.760, ja mislim 745 je zbilja europski rezultat. I za početak, fenomenalno, probili smo led i nadam se da ćemo iduću utakmicu protiv Grmošice odigrati odlično. Osim utakmica u domaćem prvenstvu, Zaprešićane početkom listopada u Splitu očekuju i kvalifikacije za Europa pokal. Naši kuglači u tom natjecanju imaju velike ambicije. Iz tjedne u tjedan igramo sve bolje i bolje, nadam se da onda ćemo doći u tu vrhunsku formu, a to će nam biti potrebno da uđemo u polufinale, jer tamo nas čeka ekipa Segeda koja je po meni možda jedna od tri najjače ekipe u svijetu. Zatim je tu Viktorija Bamberg, viceprvak Njemačke. Prije dvije godine bili su svjetski prvaci. Prema tome strašna je konkurencija i trebat ćemo igrati maksimalno kvalitetno da ostvarimo taj cilj. A velim kvalitetu za to imamo. Nadam se da ćemo doći do polufinala.